Dragi frenderi, dragi stemovci, podsjećam vas da je zadnji tjedan u 3. mjesecu tjedan sunca. Makar što se mene tiče, svaki dan bez sunca je izgubljeni dan. Evo par zanimljivosti o našem dragom sunčeku. Sunčci. Svi znaju kako bez sunca nema života. Zato su neke civilizacije štovale sunce kao božanstvo, dok su tek stari Grci utvrdili da se radi o užarenoj kugli. Iako je sunce zvijezda preko 1.000.000 puta veća od zemlje, ljudi, 1.000.000, u usporedbi s drugim zvijezdama spada među manje, te se zato naziva žuti patuljak. Također i sunce ima svoju godinu, budući da se kreće oko središta Mliječne staze, a sunčeva godina traje 240 milijuna naših godina. Zrake sunca kojima treba samo 8 minuta da dođu do nas svjetlosnom brzinom od 300.000 km u sekundi, potiču proizvodnju hormona sreće. Tako da nije čudo da smo sretni kad ugledamo sunce, a u depri kad ga nema. Sunce je također važno zbog vitamina D koji je ključan za imunitet, a dovoljno je provesti samo 2 do 3 minute dnevno na suncu za dovoljnu količinu vitamina D koje naše tijelo traži. Zato odi na sunce i pazi da ne izgoriš. Inače ćeš biti nakvarcan koji ja. Dragi stemovci, nadam se da će vam svaki dan u životu sjati sunce. Juhu!